prepoznaje se značaj okupljanja najboljih igračica i igračica tijekom evo ljetnog perioda, gdje mi na vrijeme prepoznajemo one najbolje, najtalentiranije, na vrijeme ih uključujemo u programe HRS-a. Tako da kamp HRS-a od 1993. godine ima jednu značajnu ulogu u razvoju naših igračica i igračica do top pozicija. Kamp nema unificiran plan i program koji mi definiramo godinu dana unaprijed, nego ga individualno prilagođavamo svakoj igračici, svakom igraču, isto tako dobnoj skupini, i prepoznajemo i neke nove trendove u rukometu i hoćemo naše rukometaše i rukometašice od tijekom trajanja kampa naučiti nekim novim stvarima koji su sad postali standard. Pa da, ja sam bila prošle godine i već sam u ovoj sezoni nešto mogla bolje im naučiti i zato sam došla i ove godine jer su treninzi različiti. Pa ovo je jedna već duga tradicija, već 4 godine smo tu, znamo sve kako, upoznali smo Zadar vrlo dobro, tako da priviknuti smo već na sve ove uvjete. Ovaj kamp nije samo bitan za rukomet, bitan je i da djeca upoznaju djecu iz ostalih dijelova Hrvatske i na neki način da se ta rukometna prijateljstva razvijaju od malenih nogu. Pa super je, kupamo se, treniramo, učimo puno novih stvari i zabavljamo se sa curama iz drugih klubova. Pa upoznajemo nove prijatelje, treniramo, učimo svakakve nove pokrete, kupamo se i tako. Svi naši vrhunski rukometaši i rukometašice su prošle kamp HRS-a. Ovdje je naša baza i ljetna za pripreme svih mladih reprezentacija. Dolaze nam juniori i juniorke, kadeti i kadetkinje, mlađi kadetki i mlađe kadetkinje. Uistinu mogu preporučiti svakom roditelju koji ima volju i želju da pošalje dijete u organiziran kamp za dijete koje se bavi rukomete, evo da nas posjeti u Zadru, gdje imamo uistinu prekrasne uvjete i gdje grad Zadar i gradski odjel za kulturu i šport uistinu podupire ovaj hvale vrijedan projekt.